Još jedan primjer složenog učenja, a to je učenje uvidom. Klasična istraživanja Kellera s čimpanzama, provedena tijekom 20. godina 20. stoljeća, su pokazala da čimpanze, da bi došle do voća koje se nalazilo izvan njihova dosega, rješavaju taj problem uvidom u situaciju koristeći određene objekte, na primjer kutije i štap, koji su se nalazili u njihovoj blizini. Ovakva rješenja stečena uvidom imaju 3 kritična aspekta. Ona su iznenadna, to je ono što nazivamo aha iskustvom. Kad su jednom otkrivena, uvijek su životinje na raspolaganju i životinja ih prenosi na druge situacije. Evo jedan zadatak za vas. Pokušajte riješiti sljedeći problem. Muškarac ušeta u bar i traži čašu vode. Barmen izvadi pištolj i uperi ga u muškarca. Muškarac kaže hvala i izađe iz bara. Očito da se nešto važno dogodilo između ova dva događaja. Zatražio je čašu vode i barmen izvadi pištolj i uperi ga u muškarca. Neki su ispitanici riješili problem u relativno kratko vrijeme, dok drugima niti 2 sata nije bilo dovoljno za rješavanje problema. Nitko od nas vjerojatno neće moći riješiti problem dok ne pročita natuknicu muškarac je štucao. Razmislite sada o toj natuknici, odnosno o lijeku za štucavicu i pokušajte riješiti ovaj problem.